Draga braćo i sestre, dragi mladi, dragi prijatelji, evo došao je trenutak da otpočnemo večerašnje druženje. Naime, kao što vidite, tema će biti zanimljiva, jer u zadnje vrijeme je zanimljiva, sve zanimljivija. I kao što reče moj dobar prijatelj i član Rakovčeve crkve, jedan poznati koji piše aforizme, on je napisao jedan aforizam, moram vam ga reći, jer dosta je smiješan, kaže: postoji samo jedna dvojba o trojstvu. Tako da je baš interesantan aforizam, ali danas ćemo vidjeti da ih ima raznih situacija i tumačenja i svega, ali u svakom slučaju mi ćemo se danas baviti razvojem doktrine o trojstvu tokom povijesti i u Adventističkoj crkvi općenito. I večeras je sa nama dragi gost, pastor Tihomir Sabo. On je magistar crkvene povijesti, imao sam priliku njega slušati na teologiji i oduvijek mi je bio drag, samo onda nisam ja bio toliko zainteresiran za crkvenu povijest i to mi je žao, jer sad tek uviđam koliko je to važno, koliko je to bitno i najrađe bi išao još jedan put kod njega na predavanja, ali sad je to nemoguće. Ali nema veze, zato sam ovdje s radošću jer me je ova isto tematika zanima, tako da neću ja previše odugovlačiti. Danas ćemo preskočiti razna pjevanja i tako dalje, da što više imamo vremena kako bismo se usredotočili na baš ovo predavanje. Tako da, evo, meni je drago, ljudi dolaze, ali nema veze, skupit će se još ljudi, mi moramo krenuti, tako da ja, pastore Tihomire, dobrodošao i ugodno se ošćaj, mi ti prepuštamo riječ. Idem je godinu. E, može. Hvala lijepo na ovim riječima dobrodošlice i lijepo me pozdravu. Ja vas također sve pozdravljam ovoga kasnog poslijepodneva. Sve vas koji ste stigli na vrijeme i prije vremena, jedan je bio čak jedan sat prije početka, a drugi stižu. Evo ga, drago mi je da sam pozvan ovoga poslijepodneva ovdje skupa sa vama proučavati ovu veoma važnu temu. Kao što vidite naslov, o Bogu, o trojstvu. Govoriti, razmišljati o Bogu, o trojstvu je stvarno izazovno i složeno. Složeno je govoriti o ovoj tematici, o ovoj materiji. Složeno je u jednom satu, tako mi je rečeno, ako bude koja minuta dulje, isto govoriti o tome, o Bogu, o trojstvu, i već sam u problemu. O ovoj složenoj materiji, materija i Bog. Pitanje vremena i bezvremenog Boga, vječnog Boga, već smo na samome početku u problemu. I zato treba nam Božja pomoć, treba nam Božja objava, treba nam Božje nadahnuće. I zato bih volio da se na početku pomolimo ovako skupa i pozvao bih vas da pognemo svoje glave. Kratku molitvu. Dobri naš Bože, svemogući, svevišnji, mi pokušavamo tebe razumjeti, a znamo da nam je moguće tebe razumjeti samo u okvirima božanske objave. A u toj božanskoj objavi, Bože dobri, ti si spreman biti uz nas, prosvijetliti nas, da razumijemo ono što si ti objavio. Molimo te, budi uz nas po svojoj milosti i večeras. Ovo te, Bože, molimo u ime Isusovo. Amen. O Bogu, o trojstvu. Vjerujem da većina od vas ima na svojim policama knjigu Adventisti sedmog dana vjeruju. 27 vjerovanja. Mogli vidjeti ruke onih koji imaju tu knjigu? A pa skoro većina. Mogu li vidjeti ruke onih koji su pročitali tu knjigu? Dobro. Makar smo naslov pročitali. Tako, vidite, to jest problem. Mi volimo imati knjige, ali proučiti, razmišljati i biti spremni uvijek učiti. Cjeloživotno učenje i danas je itekako trend. Ako bi itko to trebao, to bismo mi trebali. I bez toga nema zadovoljstva, nema napretka, nema spoznaje. Što čitamo u toj knjizi? Samo da se podsjetimo. Adventisti sedmog dana vjeruju. Postoji jedan Bog, Otac, Sin i Sveti Duh, zajednica suvječnih osoba. Bog je besmrtan,
svemoćan, sveznajuć, iznad svega i posvuda nazočan. On je beskonačan i nadilazi moć ljudskog razumijevanja. Ali istovremeno, ispoznatljiv kroz svoju samoobjavu. On je vječno dostojan da ga sva stvorenja štuju, obožavaju i da mu služe. Vjerujemo li ovo što smo pročitali? Slažemo li se, oprostite, kažu stručnjaci drva se slažu. Onda će pitati, usuglašavamo li se s ovim što smo pročitali? Ili? Postoji jedan Bog u tri osobe. Otac, Sin i Sveti Duh. Zajednica suvječnih osoba. To je tako lijepo rečeno. Ali do ove izjave, povijesno gledajući, mnogo je toga proživljavano u povijesti kršćanstva. Pa mogu slobodno reći, mnogo je toga proživljavano i u povijesti adventističke crkve. Vjerovanje u jednog Boga koji je tri osobe, suvječnih osoba. A onda imamo ovdje i citat Duha proroštva. Ja stvarno se ispričavam, mnogo bi se moglo ovdje govoriti, ali ograničen sam vremenom. Znate kako je prorok Izaija rekao? Kad je vidio veličinu Božju, što je rekao za sebe? Ja nečistih usana, ne samo nečistih usana, mi bismo svi mogli reći mi sa zbunjujućim razumom, oštećenim za razumijevanje, ali toliko koliko možemo, koliko je komunikacija moguća, mi ćemo pokušati odgonetnuti ono što je objavljeno od Boga. Evo jedna interesantna izjava Duha proroštva. Ellen White kaže, gledajući mnoge pokušaje definiranja božanstva Boga, bilo je u njezino vrijeme isto jako interesantnih talenata, da ih nazovem, koji su na razne načine pokušavali nešto sebi protumačiti. Svakako rabeći svoj razum. Sve ove produhovljene usporedbe o Bogu su jednostavno ništa, kaže ona. Mora da se i ona svega i svačega naslušala. Te usporede, one su nesavršene i neistinite. One oslabljuju i umanjuju Božje veličanstvo, koje se niti jednom sličnošću ne može usporediti. Bog se ne može usporediti ni sa čim što su njegove ruke stvorile. A mi poimamo konačno sve ono što vidimo što je stvoreno, ne ono što nije stvoreno, što ne vidimo. A skloni smo upravo ovim problemima koji su i tada bili. Ali ona kaže, Bog se ne može usporediti ni sa čim što su njegove ruke stvorile. Ocu govori, otac ne može biti opisan ovozemaljskim stvarima. Otac je utjelovljena punina božanstva i nevidljiv je u pogledu svih smrtnika. Sin je sva punina prikazanog božanstva. Riječ Božje ga objavljuje da je on lik Božje osobnosti. Utješitelj, parakletos, Duh Sveti, dakle, kojeg je Krist obećao poslati prije nego je uzašao na nebo, je Duh u svoj punini božanstva, po kome se manifestira snaga božanske milosti. I onda definitivno. Postoje, a zašto tako kaže, to ćemo ostaviti njoj. To je njezino pravo da se tako izrazi. Postoje tri žive osobe nebeskog trija. U ime ovih triju sila, paos, mi moramo razumjeti što znači hermeneutika i ne samo Biblije, nego hermeneutika i spisa Duha proroštva. I kada ona rabi neke svoje izraze svoga vremena, što ti izrazi znače, čak i na engleskom jeziku. Paos može značiti sila, snaga, ali može značiti i autoritet i mnogo toga drugog. Znači u ime ovih triju sila, Paulus, zato sam ostaju na engleskom, Oca, Sina i Svetoga Duha, ta tri autoriteta, oni koji prime Krista živom vjerom i krštenjem, što kaže dalje ona, s takvima će se ove sile, Paulus, ti autoriteti,
će surađivati. Postoje tri žive osobe, jednoga Boga. I uvijek je problem kad mi svojim razumom pokušavamo razumjeti ono što je nerazumljivo za ljudski um. Ovi su citati jako, jako bitni. Ako ih itko treba dobro proučiti i razumjeti svakako uz molitvu, to smo mi, izabrani Boži narod, crkve posjetka. I ove riječi nisu slučajno izrečene čak u ono vrijeme. A važne su i za nas danas itekako. Kada govorimo o Bogu, opet ja, stvaram probleme, govoriti o Bogu, poimati Boga, shvatiti Boga. Evo ilustracija za koju ste sigurno čuli. Kralj posjednut na slona u jednoj zemlji, možda je to Indija, ne znam, dolazi u naselje gdje su svi slijepi. Naselje slijepaca. I sad, ni slijepci ne znaju što je slon i kralj da im učini, eto, da ih malo i svojom posjetom i na slonu sada odobrovolji da nešto novo spoznaju, dolazi u to naselje i dozvoljava da im se slijepci približe njemu i tom slonu. I slijepci dolaze i, sjećate se, svatko dolazi i približe se slonu. Jedan uhvati slona za surlu, aha, i odmah ga odmiču od kralja i od slona. Drugi uhvati slona za nogu, aha. Treći onako stavi ruke na ono masivno tijelo, aha. Četvrti za uho, aha, ne. Peti za rep, aha. I onda su imali, poslije tog događaja, kaže ova ilustracija, večernji razgovor, brainstorming, što bismo danas rekli, jest tako. Umovanje, da vidimo što je sve taj ljudski um spoznao o tom stvorenju slonu. I što mislite, što su sve oni govorili? Svaki ono što je on sam shvatio, osjetilima, konačno navodno razumije. Za jednoga je slon nekakva cijev. I to je sve. Za drugoga je slon, eto, neki stup. Za trećega je slon, eto, tako, nekakav živi bedem, jer tako. Za četvrtog je slon neko platno, nešto tako dlakovo što se savija. Za petoga, eto, to je malo deblji konop, onaj koji ga je uhvatio za rep. Što je poučak? Kad mi hoćemo kroz osjetila skupiti informacije, dovesti ih u razum, jer tako proanalizirati, a nesposobni smo vidjeti cjelinu. Možda nije niti mudro usporediti ovu ilustraciju sa razumijevanjem slike o Bogu, ali ovo je samo jedna ilustracija da shvatimo svoju ograničenost. Svaka čovjekova definicija, svaka čovjekova rasprava i zamisao o Bogu je sama po sebi, a pogotovo bez nadahnute Božje objave, bez Božjeg otkrivenja je problem. I to je polazišna osnova svega. To je sine qua non. Bez toga se ne može krenuti opće razmišljati, poimati pojam Bog. Jer tu postoje mnoga, mnoga pitanja. Epistemološka pitanja. Upravo na temelju ove ilustracije. Kako znamo ono što znamo? Koje su to zakonitosti? Što je istina? Kako to spoznajemo? Na kraju krajeva to je povezano i s ovim posljednjim. Ako ne prihvatimo inspiraciju, nadahnuće, još na ispravan način da dodamo, pa kako ćemo onda znati to što znamo? A mi se toliko hvalimo kako mi mnogo toga stvarno znamo. I zato što znamo,
Zato i vjerujem. To je ono, znate, zato što vidim, zato vjerujem. Pored tih epistemoloških pitanja, postoje pitanja, problem antropomorfizma. Oduvijek su ljudi, kroz ljude gledali Boga. Kroz ljude pokušavali razumjeti božansko biće. Da vam ne govorim što sam sve čitao i pročitao. Jedno djelo, Umovanje zdravog razuma. Jednog autora, nama sa Bliskog istoka. Strašno. Kroz čovjeka, kroz čovjekove ograničenosti spoznati vječnoga i velikoga Boga. I kakve nakarade onda, kad je u pitanju slika o Bogu. Pitanje antropomorfizma je veliki, veliki problem. A mi smo rođeni s tim, to je naš problem, prateći problem. Zatim ontološka pitanja. Božja suština, vidjet ćemo kroz crkvenu povijest isto, bilo je veliki problem, moramo žuriti. To je veliki, veliki problem. Biti Božje. A opet, samo da se prisjetimo, 13. stoljeća, Toma Akvinski pokušava čak i to, vi znate onih njegovih 5 dokaza o postojanju Boga, on je spojio onu, da kažem, metafizičku stvarnost sa ovom fizičkom stvarnošću, onu gornju razinu sa donjom, kako god hoćemo, kao teolozi i povjesničari govoriti, ili filozofi pak. I onda je čak došao do toga zaključka da je čak ljudski um u odnosu na grijeh u autonomiji. On nije pogriješio i zato može čovjek, ima te potencijale, spoznati i samu suštinu, samu bit Boga, zamislite. Bit Boga, ontološka pitanja. Možda i mi nešto tako slično pokušavamo. Gdje ćemo stići? Pitanje ograničenosti. Ograničenost naših poimanja. Ograničenost naših izričaja. Ne možemo izraziti sve ono što možda i mislimo. Pitanje komunikacije. To su sve veliki problemi. Prateći problemi u povijesti kršćanske crkve. Hermeneutička pitanja. Hermeneutika je znanost o zakonitostima za ispravno tumačenje, jer tako, kako Biblije, tako duha proroštva, tako svih pojmova. I tu moramo biti dosljedni u tim zakonitostima. A ne onako eklektički. Što nam paše? Malo odavde, malo odavde. Znate, u Bibliji tamo na jednom mjestu piše, jer tako, ovdje malo, ondje malo. Ovdje malo, ondje malo. I tako pobrkamo stvari i te sustave razumijevanja i tumačenja i onda svakakva teologija može biti u našem umu prisutna. Pitanje ispravnog razumijevanja doktrine o inspiraciji, o nadahnuću, to je veliki problem. Veliki problem. Jer mnogi još uvijek vjeruju u takozvanu verbalnu inspiraciju, jer tako, to je takozvana teorija diktata. Bog direktno kad nešto kaže, jer tako, to je sve slovo, zarez, sve, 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 jer tako. Međutim, niti duh proroštva to ne podupire, niti Biblija nas to savjetuje, jer tako. Misaona, konceptualna inspiracija ili nadahnuće je jako bitno prepoznati i važno je za razumijevanje svih istina otkrivenih u božanskoj objavi, pa tako i ovoj istini o Bogu i o trojstvu. Evo, važno je razmotriti barem ove tekstove. Ne možemo mnogo tekstova večeras nabrajati. Ove tekstove nadahnute biblijske objave. 1. Ivanova 4.12. Znamo taj tekst. Boga nitko nikad nije vidio, gledao, kažu razni prijevodi, te treba taj promatrao. Toga moramo biti svjesni, priznati da je to tako. Ponovljen zakon od 29.99. Što je tajno, što je sakriveno, pripada Jahvi, Bogu našemu, a objava nama i sinovima našim zauvijek. Bez objave, božanske objave, uz pravilno tumačenje, hermeneutiku,
uz pravilno razumijevanje, nadahnuće, inspiracije. Tek možemo, jer tako, nešto spoznati. A objava je data nama i sinovima našim zauvijek. A što je sakriveno, što je tajno, pripada Jahvi. Možemo mi činiti brainstorming koliko god hoćemo, ali nema šanse. Job 11:7 i 8. Možeš li dubine Božje proniknuti, dokučiti savršenstvo svesilnoga? Od neba je više, od Šeola, mjesta mrtvih je dublje. Što još da mudruješ? Prihvati objavu. Ograniči svoje mudrovanje. Usuglašeno mora biti sa objavom. Ili Psalm 145:3. Velike Jahve. I hvale je dostojan, nedokučiva je veličina njegova. Nemamo vremena komentirati svaki tekst, ali je svaki tekst jako, jako važan. E sad, vjerujem da su mnogi od vas bili i na generalnoj konferenciji kad je bila održavana u Europi, u Utrehtu, 1995. godine. Ja se sjećam kad smo izlazili iz tog velikog centra, da je uvijek bilo nekakvih gužvi, nekakvih grupiranja oko nekih ljudi. Neki su bili malo aktivniji, da ne kažem, možda čak i agresivniji u dijeljenju nekih pamfleta, nekih knjiga i tako dalje. Među tima je bio i, hajde da ga nazovem bratom, Fred Alabek sa knjigom No New Leader, No New Gods. Nema novog lidera, nema novih bogova. A u toj knjizi upravo je napadao vjerovanje i adventističke crkve. I kao što vidimo, on je imao i pomoćnike. Bill Stinchfellow, Rachel Corey Coyle, Alan Stamp i mnogi drugi koji na sličan način djeluju, rade, provociraju, bolje rečeno. I uvijek se približuju uglavnom vjernicima, ili da kažem aktivnim vjernicima kršćanske adventističke crkve i među njima prave nered. Njihova je tvrdnja da adventisti ne vjeruju u trojstvo. Nikad nisu niti vjerovali. Dalje, trojstvo tek je, da kažemo, prepoznatljivo nakon smrti Ellen White unutar adventističke crkve, a do tada svi su navodno vjerovali da postoji samo jedna osoba božanstva. No tu velikih neistina povijesti. Krist ima svoj početak i da se to vjerovalo i da se to danas nalazi kao problem u adventističkoj crkvi. Duh Sveti nije bio Bog, nego je bio utjecaj i sila. Oni to sve tako, da kažem, promiču, propovijedaju, da ne kažem izrazom mute unutar vjernika adventističke crkve. Sjećam se prije 7-8 godina u Australiji kad sam bio. Svi su se odmah nešto uznemirili. Šire se poslanice, to se proučava i mnogi naši vjernici su došli u velike, velike probleme. Jer nije bilo niti onih koji su ih upozorili na takve osobe koje su stvarno napadno djelovali. Ali to je naša stvarnost. I ta stvarnost se reflektira i u naše vrijeme, možda i u našim sredinama. Moramo požuriti, evo, tentativnog, znači jednog površnog prikaza razvoja doktrine o trojstvu u ranoj kršćanskoj crkvi. To su takozvana trinitarna, o trojstvu, dakle, pitanja, i kristološka pitanja. Profesor Harry Boer govori ovako o Kristu i o trojstvu u ranoj kršćanskoj crkvi. Govoreći o Kristu, on kaže, rana ga je crkva prihvatila kao čovjeka, ali i vjerovala i obožavala kao Boga. Držala ga je jednakim Ocu i Duhu Svetom. Nije bilo dvojbi i prepirki u ranoj crkvi. Crkva je prepoznala neobjašnjivost, tajnovitost osobe Isusa Krista. Ali nije to odgonetala, već ga je obožavala i poštovala. Ta neobjašnjivost, tajanstvenost osobe Isuseve nije negirana, ali je često bila i u ranoj crkvi potiskivana. Tako je od 4. do 8. stoljeća osoba Isusa Krista postala subjekt intenzivne teološke debate koja nije uvijek bila u duhovnom ozračju vođena. Postojalo su tri razloga za zabrinutost rane crkve.
Prvi razlog. Širenje evanđelja poganima uvelo je i Grke u crkvu. Obrazovani grčki um je bio studiozan i intelektualno na tadašnjoj visini. Voljeli su ljudi debatirati o teološkim i filozofskim temama unutar kršćanske crkve. Drugi razlog, grčka filozofija načinila je oštru razliku između duhovnog i materijalnog. Kad bi netko postao kršćaninom, takav se ne bi odmah mijenjao niti svoj svjetonazor te način mišljenja. Za Grke su stvaranje inkarnacija, utjelovljenje, dakle, predstavljali stvarni problem. Kako može Bog, koji je čisti duh, za Grke, stvarati materijalni svijet i postati čovjek materija? I treći razlog, Stari Zavjet strogo zastupa monoteizam. Ako je Krist stvarno Bog, koji je njegov odnos s Bogom stvoriteljem Starog Zavjeta? Rani kršćani nisu vidjeli odmah odgovor u Novom Zavjetu, te su dvije grupe postavljale pitanja. Prva grupa se zabavila pitanjem odnosa Isusa Krista prema Bogu, Ocu i Duhu Svetome, to su takozvana trinitarna pitanja ili pitanja o trojstvu, a druga grupa se bavila odnosom ljudske i božanske prirode u utjelovljenom Kristu. I to su takozvana kristološka pitanja. Ovo je najkraće moguće jedan prikaz i uzrok problema u ranoj kršćanskoj crkvi. Nastavljamo upravo o ranoj kršćanskoj crkvi. Kad su u pitanju Isus Krist, učenici, apostoli i apostolski oci. Tko su apostolski oci? Apostolski oci su, da kažemo, prva generacija nakon apostola. Kontaktirali su međusobno. Što je s njihovim vjerovanjem? Prije svega, nedvojbeno prihvaćanje Isusa Krista kao potpuno božansko i potpuno ljudsko biće. I prihvaćaju božanstvo Svetog Duha u trojedinom Bogu. Dakle, potpuna ortodoksija, ispravno vjerovanje. Postoje objašnjenja, s druge strane, tu i tamo. Postoje također pokušaj odgonetanja tih trinitarnih i kristoloških nepoznanica, znači bilo ih je, i raznih pitanja. Problemi nisu negirani, nisu ih se stidjeli, da kažemo. No, međutim, možda su potiskivani i u nemogućnosti da ih se na neki način objasni, razriješi, su bili i zanemareni. Kad su u pitanju oci apologete, nakon apostolskih otaca, na sceni su oci apologete. Koji su to oci? To su oci revnitelji, da ih nazovemo laički, jer tako, koji brane istinu po svaku cijenu, ali ne samo da brane istinu, nego je brane tako da ih njihovi suvremenici mogu bolje razumjeti. E sad možete zamisliti jednog Origena ili nekog drugog, jer tako, u tom helenističkom okružju, kako je na razne načine alegorijskim metodama pokušavao, jer tako, prilagoditi biblijske otkrivene istine. Pa istinu o Bogu, o spasenju, o svemu ostalom. Tu su već nastupali problemi, već kod oca apologeta. Imat ćemo jednu ilustraciju, pa ćemo i to pokušati prikazati. Branitelji vjere, ali oni koji žele te možda čak i problematične istine prilagoditi razumijevanju ljudskom umu u povijesnom kontekstu, kulturološkom kontekstu, filozofskom kontekstu. I tu dolazi do problema. Manjina je ortodoksna među ocima apologetima. Naprimjer, Irenej Lionski. On ima biblijski pristup. Isus je postojao i prije svog rođenja, utjelovljenja, prije stvaranja svijeta čak. Sin je vječan sa ocem. Evo nekoliko njegovih izjava, kratko, moramo žuriti. Ako tko kaže nama, kaže Irenej, kako je sin proizišao iz oca, odgovaramo mu da nitko od ljudi to ne razumije. Niti bilo čijim imenom netko može opisati to proizlaženje, jer je neopisivo. To je u njegovom dijelu protiv herezija, adversus heresis. I drugi citati.
Sin je vječan sa ocem i on je taj koji otkriva oca. Postoji samo jedan Bog stvoritelj. On je taj koga Krist otkriva. On je otac našeg gospoda Isusa Krista. Kroz njegovu riječ koja je njegov sin, kroz njega je on otkriven. Ali sin postoji vječno s ocem od davnina. Uvijek otkriva oca anđelima, silama i vrlinama i svima kojima on želi da Bog bude otkriven. I za toga Irenej ne smije ići dalje, ne usuđuje se ići dalje. On priznaje Boga stvoritelja, Boga sina, koji je vječno postojeći s ocem, a kao sin je bio i u potpunosti čovjek i u potpunosti Bog. Kao što vidimo, da kažemo, relativno ispravno ortodoksno, dakle, vjerovanje. No, međutim, većina drugih oca apologeta je u problemu. Nije ortodoksna. Veoma se rano javljaju hereze. Justin Mučenik, na primjer. On kaže, prije postanka svijeta Bog nema sina. Bog začinje drugo božansko biće, taj logos, koji će stvarati svijet. Začinje, što god to znači. Tako. Stvoritelja svijeta. I on je, dakle, stvoren da stvara svijet. Kao u gnosticizmu Demiurg, jer tako mora se stvoriti neki stvoritelj. Kao stvorenje da stvori. To je opet problem metafizike i fizike. Justin i drugi apologete drže da je sin stvorenje moćno da stvara svjetove. Evo vam hereza. Podređenost sina ocu nazivamo subordinacionizam. Podređenost. Znači, niže je vrijednosti sin, niže kvalitete, što god hoćemo, u odnosu na oca. I taj subordinacionizam je u stvarnosti ta podređenost i ona rezultira mnogim drugim herezama. Prije svega, pitanje jednog Boga koji je politeizam, više Boga umjesto jednog Boga, triteizam, trijada, kako god ko to objašnjava. Onda je problem status Krista, ili, je li Bog ili čovjek. Ako je Bog, onda ima više bogova i onda ide dalje logika, jer tako. Ako je čovjek, onda nije Bog, što onda? Adopcionizam. Adopcionizam, što znači adoptirati? Prihvatiti, posvojiti. Teodotus kaže za Isusa. Isus je, da, čudom rođen kao dobar čovjek na kojeg je sišao dinamis Svetoga Duha. Zapad to ne prihvaća, a istok to naziva dinamički monarhijanizam. Čovjek na kojega silazi Duh Sveti. I onda ga Bog, jer tako, adoptira, prihvaća. Treća hereza koja je prevladavala, sabelijanizam. Sabelijenovacijan, praxeas, noetus i drugi. Svi žele zaštititi pitanje Božjeg jedinstva. I onda kažu ovako, opet rezoniranje razuma. Bog sebe otkriva na više načina, na više modusa. Bog se otkriva redom kao otac prvo, pa onda se otkriva kao sin, pa se onda otkriva kao Duh Sveti. Tu proističe onda problem patripasijanizma. Znači i otac je patio, i otac je bio žrtvan i tako dalje. Sve se dalje komplicira. Umovanje zdravog razuma. Sabelijanizam se naziva modalistički monarhijanizam, po kojem je jedan Bog, dakle pitanje je unitarijanizam, jedan Bog, sebe otkriva na razne moduse, na razne načine. Problem je što poslije apologeta, dakle, i crkveni oci podržavaju to pitanje podređenosti, subordinacionizam. Svi pokušavaju objasniti ta kristološka i ta trinitarna pitanja. Evo, Tertulijan, Sjeverna Afrika, je tako, crkveni otac. Otac, sin i Duh Sveti imaju jednu božansku narav, ali ne i početak. Vječni Bog je postao otac kad je začeo sina. Kao što je postao stvoritelj kad je načinio svijet. Ispravno ili neispravno? Pavao Samosatski prihvaća adopcionizam, jer tako. Adoptiranje prihvaća. Logos, um Boži, prebiva u čovjeku Isusu. I zato je Isus adoptiran poslije uskrsnuća. Um. Nije ljudski, nego um Boži, logos, u Isusu. I zato je on prihvaćen, adoptiran, jer tako od Boga. Arije, arijanizam kao strašna hereza koja se raširila. Tvrdi, Isus je imao ljudsko tijelo, ali logos za dušu, sad ne um, nego za dušu, navodno.
I tako Isus nije niti Bog, niti čovjek. Isus nije bio Bog jer Logos u njemu bijaše stvorenje, a nije bio niti čovjek jer nije imao ljudsku dušu. I nažalost, postoje vjerske zajednice koje upravo ovakve stavove imaju. Vjeruju Isusa Krista, ali upravo na ovakav način da ih ne imenujemo, jer tako. Iako su aktivni. Arijanizam je postao široko rasprostranjen. I svakako, arijanizam je u više navrata i osuđivan kao hereza, kao krivovjerje. I konačno je zauzet stav prema arijanizmu i ostalim trinitarnim i kristološkim herezama. Crkveni sabori su uslijedili, crkveni koncili, jer tako, kršćanski, rano kršćanske crkve. I tako na saboru u Niceji 325. i Konstantinopolju ili Carigradu 381. konačno su se izborili za nekakav ortodoksni kredo ili vjerovanje, koje su nažalost poslije samo citirali, a najmanje razmišljali o onome sadržaju tog vjerovanja. Evo tu sam i citirao nicejsko vjerovanje, pa ćemo onda vidjeti i to konstantinopoljsko. Vjerujemo jednog Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg, jedinorođenog, što to sad značilo, od Oca, to jest iste biti s Ocem, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno na nebu i na zemlji, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao i utjelovio se i postao čovjekom i bio mučen i uskrsnuo treći dan. I uzašao na nebo, te će doći suditi žive mrtve i u Duha Svetog. Nicejsko vjerovanje. Nicejsko-konstantinopoljsko vjerovanje. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga. U jednoga gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova. Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetome pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Oca i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve. I njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga gospodina i životvorca, koji izlazi, proizlazi, od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima. I u jednu svetu katoličku apostolsku crkvu, dakle sveopću apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućeg vijeka. Vjerujem da ovo vjerovanje znate, jer ste ga mnogi znali. Što god, svaka riječ o tom vjerovanju treba jednu dobru, dobru analizu. I toliko je tu nedorečenosti, toliko je tu problema. Ali ljudi to citiraju onako na pamet i misle to je sve, sve apsolutno u redu. I ovdje se govori o trojstvu na određeni način, ali to nije biblijsko trojstvo. Dakle, u tom kredu, u tim vjerovanjima su i dalje prepoznati neki problemi. Izrazi, na primjer, homo usios, istobitan s Ocem, Sin. Eusebijin i Komedijski, na primjer, u raspravama tada, to ne prihvaća. Atanazija Aleksandrijski i Eusebije Cezarejski kažu, da, to je, on je istobitan s Ocem, istobiti. Drugi je izraz homo usios, slične biti. To su upravo ovi pro-arijanci prihvatili, rekli su da, nije iste biti, nego slične biti, homo i usios, Sin sa Ocem. Razilaženja koliko god hoćete. Također su tu problemi između škola, na jugu Aleksandrije i na sjeveru Antiohije. Atanazije Aleksandrijski daje naglasak, na primjer, problem opet, 3 u 1. Kako 3 osobe božanstva da su jedan Bog? A trojica Kapadočana, Bazil Cezarejski, Grgor Nizijanski, Grgor iz Nise,
Oni naglašavaju drugi problem. Oni govore o jednom Bogu, kako jedan Bog u tri osobe. I svako, da kažemo slikovito, rasteže, nateže pitanje trojstva, rezonira razumom. I ako idete na internet, imate mnoštvo slika o trojstvu, mnoštvo ilustracije. Tako. Evo ga, tu su samo neke. Istostranični trokut. Bog, Otac, Sin, Duh Sveti. Sin nije Otac, Sin nije Duh Sveti, Duh Sveti nije Sin i tako dalje. Trojstvo. Može li se prikazati tajna trojstva? Neki kažu možda ovaj tu, da bi trebalo biti krug, Otac, Sin i Duh Sveti, jedan Bog. Možda je Ezekiel u onoj svojoj viziji, onom viđenju, kotač u kotaču, onom plamenu, sve, možda se to nešto tako vrti. To su sve samo ljudski, ali uzaludni pokušaj opisivanja trojstva. Ali koliko je tu vremena, koliko je tu truda urošeno, koliko je tu utrošeno mozganja, da kažemo, i opet rezultata zadovoljavajućeg nema. Problemi postoje u Augustinovu pokušaju definiranja trojstva. Kao što vidite, ja samo nabacujem ideje, nemamo vremena raspravljati o svemu tome. U svemu je dijelo De Trinitate o trojstvu. Augustin je o trojstvu rekao, pazite sada mudrost, govorim u namjeri da ne ostanem šutjeti. I kakve koristi? O tajnama govoriti da ne ostane šutjeti. Stvara samo problem, a ne rješenje problema. Za trojstvo je Augustin rekao, trojstvo je ljubav. Bog je ljubav. A pazite, onda definira. Možda je bolje da je šutio. Otac je onaj koji ljubi, Sin je ljubljeni, a Duh Sveti sjedinjuje to u ljubavi. Ta definicija je samo opet jedna imitacija Ivanove definicije. 1. Ivanova 4.16. Znate tu definiciju. Bog jeste ljubav. Ne onaj koji ljubi, on jeste ljubav. Onda postoje razne analogije, ispravne da kažemo. Ljubav između dvije osobe može jako postati posesiv. Ali ljubav, kad je tu i dijete, kad je tu šire zajedništvo ljubavi, ona je tada i kontrolirano, uravnoteženo, i stabilno, i istinsko, i požrtvovno. Ostanimo na Ivanovoj razini definicije. Bog je ljubav. A ne onaj koji ljubi, a ovaj prima ljubav. Evo, to je već ona posesivnost i tako dalje. Već smo u problemu. Dakle, što trebamo zapamtiti? Prema mnogim analitičarima religija, i to važi danas i tekako, pošto živimo u pluralističkom društvu, jer tako, te trinitarne teološke neusklađenosti, te tenzije i borbe u kršćanstvu, a tome su, nažalost, pridonijeli upravo i te koncilske saborske rasprave. Uzrok su ekstremnom islamskom monoteizmu. Trinitarne rasprave i sukobi prouzročili su islamu averziju prema ideji o biblijsko-kršćanskom trojedinom Bogu. I tu kršćanstvo, mnogi analitičari kažu, snosi svoju odgovornost. Islam se javlja kada? U 6. stoljeću. Sedmo. Ali vidite, tu je problem. To je upravo pred onim saborima koji su toliko htjeli reći, ali bolje da su šutili, što kaže Augustin. Evo mnoge zakonitosti razvoja određenih doktrina, pa tako i doktrine o Bogu, su ujedno i opasnost od pada. Studenti moji će se sjetiti, na primjer, ove ilustracije ovdje, ja to nazivam pekar Šime, apologetičari. Apologete su željeli odbraniti po svaku cijenu i pojasniti svojim suvremenicima mnogo toga, pa i doktrinu o Bogu. Uglavnom, ovo je jedna ilustracija pekar Šime, kako pekar izgleda.
Sav je u brašnu, jer tako. Sav je bijeli. A onda je imao problem u ovom dimnjaku, jer tako nešto se zaštopalo. Postoje problem i taj problem je tada htio rješavati i pokušao je rješavati i učinio je sve da ga riješi. I on je čistio stvari, pojašnjavao stvari. I onda se pojavio na kraju krajeva i gore, mnoge stvari navodno raščistio. A što su prolaznici rekli? E, gledaj, gledaj, ima nečeg novoga. Došao je dimnjačar kod našeg pekara Šime odraditi svoj posao. Došao je dimnjačar. Kako to da se pekar Šime u bijelim svojim odjećama odjedan put pretvorio u dimnjačar? Rješavajući probleme, pokupio je usput, čak možda i ne primijetivši. On je bio zadovoljan da je on riješio problem sebi. A zaboravlja da je u rješavanju problema zakomplicirao toliko stvari i da ga drugi sada vide ne kao pekara, nego kao dimnjačara. Sve se mnogo promijenilo. I to je problem. Kad se hoće forsirati razumijevanje nečega što je nerazumljivo. S druge pak strane, pitamo se zašto Bog ovako, jel da, jednim potezom, linarno, kako god hoćemo, jer tako, ne udjeljuje istine i mi jednostavno, onako spontano, sa punim oduševljenjem, želimo spoznati Boga. Evo ga, Bog kaže, evo ga, ja vam sada sve otkrivam. I što god Bog otkriva, mi kažemo, slava Bogu, prihvaćamo to i to i to i to, i razumijemo odmah sve. Nego što se događa? Bog nam otkrije jednu istinu na jednoj razini. I onda mi kompliciramo i pad. Dođe do sukoba. Evo vam, trinitarne borbe, kristološke borbe. Tako. I mnoge druge istine. Dođe do sukoba, dođe čak do pada, dođe do svađe među kršćanima. Tako. A onda se događaju sabori, biblijske konferencije, što god mi hoćemo danas. Tako. Što se događa? Dolazimo do jedne više razine nakon brainstorming, nakon duboko proučavanja uz molitvu i dolazimo do nove spoznaje. Nije to neka ogromna spoznaja, ali jedna nova spoznaja. Tako. Pa onda opet tako, jedno vrijeme ta nova spoznaja je interesantna i prihvatljiva, a onda opet dolaze sumnje, opet se javljaju antielementi koji opet stvari urušavaju, dolaze do borbe, ali onda opet uz molitvu i proučavanje dolazi se do nove istine, uvijek ovaj plus nakon pada, plus. I tako, eto, da kažemo, jedna dijalektika razvoja istina. I to je zakonitost koju moramo prihvatiti. Ne zato što Bog tako hoće, nego zato što mi kao ljudi i Boži narod često samo tako funkcioniramo. Umjesto da normalno prihvaćamo, ali smo na ovoj zemlji i ograničeni smo i nesposobni i griješni i tvrdoglavi i svakakvi, naprotiv, upravo kroz ove skokove, korak po korak, dolazimo do novih spoznaja, do novih prosvjetljenja i to nakon često gorkih iskustava. Još jedna zakonica, vratit ćemo se na ovo. Mi hoćemo često biti jako precizni u razjašnjenju, u razumijevanju određenih doktrina. I onda u namjeri da smo jako, jako precizni, jer tako, što zaboravljamo? Što god više precizno znam, što je problem? Još više ima onoga što u stvarnosti ja ne znam. Kad forsiramo tu preciznost, tu sigurnost u definiciji, tada teko jedan put, aha, pa čekaj, a ovo, a ovo, a ovo, i onda vidite da je istina ono što se kaže, sad znam da tek ništa ne znam. To ne kažu ljudi koji nemaju spoznaje, to kažu ljudi koji imaju velikih spoznaja. A neke stvari koje onako naširoko spoznajemo, tako i jedan, tu ni nemamo onda problema. Ali upravo kad hoćemo zapeti u definiranju nekih posebnosti, trebamo biti realni da itekako postoje još uvijek velika područja. Što od Boga to je tajna, a naše je samo po božanskoj objavi. Jer inače, što se događa? Događa se
pad. Dakle, te, što smo gore spomenuli, i slične zakonitosti su se odrazile i na dinamički razvoj adventističkih doktrina. Ništa nije išlo lagano. Ništa nije išlo samo po sebi. Čak možemo slobodno reći, ništa nije išlo niti bez određenih tenzija, napetosti, čak i određenih vrsta sukoba mišljenja. Što je što potencijalni problem? Upravo ovo tu što dolje piše. To je naša karakteristika. Svaki vjernik teolog. Svaki vjernik teolog. Svako može biti teolog. Stvarno. To je potencijalni problem. I to je bio problem cijelo vrijeme i u razvoju adventističkih doktrina. Nismo imali svršene teologe sa Harvarda, sa Yale, sa šta znam, tamo u Americi, ne? To su bili vjernici. Čak u najboljoj namjeri, u najboljoj želji, ali nije išlo bez problema. Moramo požuriti. I sad ja stvarno moram jako žuriti. Biblija, otkrivenje Božje inspiracija i trojstvo, o pojmu trojstvo. Taj pojam nije nezamjenjiv, to je kovanica da kaže. Ali komunikacijski gledano može biti prihvatljiv ukoliko nemamo bolji, a često mi nemamo bolji termin, izraz. Trojstvo stoji za koncept, Bog je vječno, vječni koji postoji kao tri osobe, Otac, Sin i Duh Sveti. A svaka osoba je u potpunosti Bog, a Bog je jedan. I zapazimo, pojam trojstvo ne nalazimo u Bibliji niti u spisima Ellen White. I to moramo prepoznati. Sam direktni izraz trojstva. Ellen White koristi izraze koji podrazumijevaju pojam trojstva. Božanstvo, u smislu božine, množine. Nebeski trio, čitali smo već taj citat, postoje tri žive osobe nebeskog trija, Otac, Sin i Duh Sveti. I za Ellen White svaki od njih je, dakle, osoba božanstva. Pojmovi Bog i trojstvo su tajna. Izvan su dosega ljudskog razumijevanja. Čovjek ih ne može razumjeti i učiniti shvatljivim. Samo su shvatljivi u nekim svojim manifestacijama, ali bit naravi je neshvatljiva. Već smo čitali te tekstove. Ko će razumjeti veličinu Božju? U Starome Zavjetu postoje tekstovi, takozvani implicitni, koji podrazumijevaju, koji uključuju trojstvo. Moramo žuriti. U Postanku u prvom poglavlju. Opis stvaranja. Bog se pojavljuje kao Elohim, množina od Eloha. To je kvantitativni plural. Bog je množina u jednini. Također, prva glava, 26. redak. Mi načinimo čovjeka na našu sliku, nama slično. Pitanje opet množina. Bog, trojedini Bog kada stvara. Postanak 2.24. Čovjek i žena postaće ehad, hebrejski, jedno tijelo, jedinstvo dvaju ili više osoba, a ne jahid, postoje čak dvije hebrejske riječi, kao unikatna jednina, eksplicitna jednina. Ehad. Jedinstvo više osoba. Ponovljeno zakonu u 6. poglavlju je vjerovanje Izraelaca, Šema. Jahve naš Bog je ehad, jedan Bog, jedinstven Bog. Moj se je mogao rabiti drugu riječ, jahid, za izričitu jedninu, jer tako. Ali je nadahnućem izabrao riječ ehad, a ne jahid. U Postanku 3.22 čovjek je postao kao jedan od nas, kada se opisuje, jer tako, što se dogodilo sa čovjekom. Jedan od nas, množina. Postanak 11.6. Jahve konstatira, zbilja su jedan narod, ehad, jedinstvo množine, narod. 11.7. Jahve kaže, hajde da siđemo i jezik im pobrkamo. Trojedini Bog u aktivnosti, opet množina. Postanak 19 i 20, sjećamo se, trojice dolaze k Abrahamu, dvojice odlaze Lotu,
I onda već kad dolazi do uništenja, što Lot kaže? Nemoj Adonai, nemoj Gospode, jer tako. A Jahve zapljušti s neba. I tu je uključeno praktično tri osobe božanstva. U brojevima, opet implicite, samo 6, 24, 26, znamo da je riječ o blagoslovu koji se čita i na večeri gospodnjoj. Tri puta Jahve može aludirati, jer tako, na trojstvo. U Izaji 6.3, svet, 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 tri puta za Jahve, jer tako. 6.8, koga da pošaljem, znate taj test, ko će nam poći, opet množina u božanstvu. 9.5, sina dobismo, ime mu je savjetnik, divni Bog, silni i otac vječan. Sin je i otac istovremeno, jedinstveni Bog u pluralu, u množini, knez mironosni. Što se tiče Novog Zavjeta, ima još drugih teksta, ali žurimo. Eksplicitne indikative o trojstvu u Novom Zavjetu. 1. Ivana 4.8. Bog je ljubav. Ljubav. Ne može biti ljubav sam sa sobom, jer tako. To je protiv Augustina. A onaj koji ljubi, jer tako. Tko ljubi, a tko ne ljubi, onda pitamo se, jer tako. U Mateju 3.16 i 17. Pitanje Isusovo krštenje. Znate, i tu se javlja otac, sin i Duh Sveti. U evanđelskom nalogu, taj tekst najbolje znate, krstite ih u ime, jednina ime. Eistonoma. Oca, Sina i Duha Svetoga, u ime jedinstva Božje. Tri osobe božanstva. Pavo i Petar Boga nazivaju Ocem, Gospod je Sin, Duh, podrazumijeva treće lice božanstva, Duh Sveti. U 1. Korinčanima 12 se spominju tri osobe božanstva, moramo žuriti. 2. Korinčanima 13, 13, Gospod, Bog, Duh Sveti, zajedno su spomenuti kao božanstvo. Jer tako. U Efežanima 4, 4, 6, jedan Duh, jedan Gospod, jedan Bog, Otac. 1. Petrova 1, 2, po predznanju Boga, Oca, Duha i Isusa Krista. Sve su to, dakle, tekstovi o trojedinom Bogu. Ovdje imamo tekstove koji su indikativi o Kristovu božanstvu u Novom Zavjetu i Starom Zavjetu. Ivan 1, riječ bješe sa Bogom, odvojene osobe jednoga Boga. I riječ je bila Bog, jer tako, riječ je Bog. Ivan 20, 28, Tomino priznanje, jer tako, Gospodin moj i Bog moj, prizna Hristo za Boga. Filipijan 2, 5 do 7, Ekenozis, Bog Krist se privremeno ispraznio božanske naravi, bio je Bog i Bog, jer tako, odrekao se, da kažemo, božanske naravi, a bio je Bog. Kološinima 2.9. U Kristu prebiva, kaže Pavel, punina, pleroma, božanstva tjelesna. On je Bog. Titu 2.13. Iščekujemo velika Boga našega od Isusa Krista. Hebrejina 1.8. Sin jeste Bog koji postoji vječno. 2. Petrova 1.1. Bog je izjednačen sa Kristom. Rimljanima 9.5. Krist je iznad svega Bog itd. Isto je također interesantno prepoznati povezanost između novozavjetnih i starozavjetnih tekstova. Isus Krist Novog Zavjeta utjelovljeni, dakle, Bog nije nitko drugi nego Jahve Starog Zavjeta. Matej 3.3, Izaja 43. Gospod u Novom Zavjetu Jahve. Citat Starog Zavjeta spominje Jahve. Rimljanima 10.13. Gospod u Starom Zavjetu Joel govori Jahve. Rimljanima 14.10. Gospod u Starom Zavjetu Izaja 45.23, Jahve. Hebrejima 1.8 i Psalam 45, princ se odnosi, jer tako, na Mesiju pomazanika. Isus je također mnogo toga izjavio o sebi. Postoji jasna Isusova samosvijest o svome božanstvu. Tu su svi tekstovi, jer tako. Luka 5.22, on oprašta grijehe, prema Izaja 43, jedino Jahve briše opačine. To je bio problem za suvremenike Isusa Krista, pogotovo za farizeje. Ivan 8.58 izjavljuje, prije Abrahama ja jesam ego eimi, što isto vjetno, dakle, sa pojmom Jahve, ja sam onaj koji jesam. Jasno, nije čudo što su ga zbog tih izjava proganjali i htjeli ubiti. Evo što Ellen White govori o Kristovom božanstvu. Čežnja vjekova, 530. stranica. U Kristu je život koji je izvorni, neposuđeni, neizvedeni, ne proizišao, dakle. Tko ima sina, ima život. Kristovo božanstvo je za vjernika sigurnost vječnog života. U Kristu je život koji je izvorni, neposuđeni, ne proizišao. I zato je problem u onim vjerovanjima
koje govore tako, o proizlaženju i onog zapadnog filiokve i kroz Sina za Duha Svetog. Pitanje proizlaženja. Naše poimanje trojstva biblijsko se ne može izjednačiti sa poimanjem trojstva tijekom kršćanske povijesti. I drugi citat, govoreći o svom prapostojanju, Krist nas u mislima nosi natrag u vrijeme beskonačnosti. On nas uvjerava da nikad nije postojalo vrijeme u kojem on nije bio u bliskoj zajednici s vječnim Bogom. Evangelizam 615. strana. Isus Krist je zajedno s Otcem kroz cijelu vječnost Bog. Ovdje imamo biblijske tekstove o Svetome Duhu kao trećoj osobi trojstva. Duh Sveti osoba nije sila, nije energija, utjecaj i emanacija. On je osoba. U Bibliji je Duh Sveti zajedno s Otcem i Sinom kao osobama. To su tekstovi. Za Duha Svetog zamjenica je On osoba. Ivan 14.26. 15.26. Isus najavljuje Duha Svetoga kao osobu. Koja je uloga? Utješitelja, savjetnika. To može činiti samo osoba, jer tako. Duh Sveti je drugim riječima aktivna osoba božanstva. Govori, poučava, svjedoči, posljedi, udjeljuje darove, vodi, zabranjuje, kara, žalosti se. Ne smije ga se niti pokušati slagati. Sjetite se Ananije i Safire. Duh Sveti je Bog. Na istoj razini su Otac, Sin i Duh Sveti prema Matej 28.19. Prema dijelima 5.3.4. Lagati Duhu Svetom jeste lagati Bogu eksplicite, kaže apostol. 1. Korinčanima 2.10.11. Ivan 14.16. Duh Sveti je svemoćan, sveprisutan, vječan, svi božanski atributi. Stavljamo vajt o Duhu Svetome, da je Duh Sveti Bog. Samo dva citata za sada. Trebamo shvatiti da Duh Sveti, koji je uistinu i osoba i Bog, kreće se našim svijetom. Evangelizam 616. strana. Duh Sveti ima osobnost, kaže Duh Proroštva. Inače ne bi mogao svjedočiti našem duhu da smo djeca Božja. On mora biti božanska osoba. Inače ne bi mogao istražiti tajne koje postoje skrivene u Božjem umu. Evangelizam 617. i manuskript 2906. godine. Pioniri sedmog dana Adventista i dinamika razvoja doktrina o trojstvu. Pošto je već toliko vrijeme, ja ću biti slobodan pročitati jedan tekst doktora Berta, koji je i suradnik Biblijskog istraživačkog instituta i predavač na Andrews University. Tijekom posljednjeg desetljeća vidljiva je povećana antitrinitarna aktivnost unutar crkve Adventista sedmoga dana. Iako značajan antitrinitarianizam je ostao na rubovima pokreta, četiri su razloga iz kojih je potrebno spomenuti ovu aktivnost. Prvo, dostupnost informacija putem interneta. A na internetu, ko gljive poslije kiše? Protiv trojstva, protiv Kristova božanstva, to je strahota. I neki su, nažalost, i adventisti se zanijeli, pa misle sve što je na internetu, sve je nadahnuto, samo čitaj, samo gutaj, bit će ti jako dobro. Drugo, nekoliko drugih adventističkih skupina, koje su isto tako proizašle iz Millerickog pokreta nakon razočaranja 844. i dalje se drže tog antitrinitarnog stajališta. Znači ima takvih. Treće, neki adventisti smatruju kako doktrina o trojstvu dolazi iz katoličke teologije, te stoga mora biti apsolutno pogrešna. Ono što mnogi nisu razumjeli jest da se katolička doktrina o trojstvu razlikuje od biblijske doktrine o trojstvu. Uključuje vječno, drugim riječima, generiranje, proizlaženje Sina i Duha Svetoga. Te božansku nemogućnost osjećaja patnje, impassibilibus, što je posljedica utjecaja grčke filozofije. I četvrto, najvažniji razlog, tijekom posljednjih nekoliko desetljeća adventisti sedmog dana razmišljaju o povratku takozvanoj ranoj povijesnoj adventističkoj vjeri, jer ova više kao ne valja. Ako tako nešto, dakle, i postoji povijesna adventistička vjera. Ili o nečemu što bismo mogli nazvati neobnoviteljstvo. Neki su propustili, kaže on, prepoznati dinamičku narav teologije adventista sedmog dana. I to je toliko bitno. Dinamična narav teologije. Stalna progresija, stalna dinamika
sve više i sve veća spoznaja. Adventisti su oduvijek tražili jasnije razumijevanje biblijske istine. Povijesno gledajući, njihove su doktrine se razvijele u kontekstu izvorne razlikovne jezgre poruka triju anđela i sličnih koncepata. Po broju maleni, ali po utjecaju sve aktivniji, dio tih povijesnih, navodno adventista, promiču povratak na antitrinitarno stajalište. Dakle, oni zagovaraju protiv trojstva. Adventisti sedmog dana oduvijek su u svojoj teologiji i doktrini bili usredotočeni na Bibliju. Oni su odbacivali nepromjenjivost vjerovanja. Odbacivali su, drugim riječima, status kreda. I uvijek su nastojali proučavati, razumjeti i slijediti Bibliju kao izvor doktrine i vodič u sve savršenije iskustvo i spoznaje. Posljedično, ne bi trebalo biti čudno što se adventistička doktrina tijekom vremena razvijala, izgrađujući se na prijašnjim, ali i na novim biblijskim izučavanjima. Dok se tijekom kasnih 1840-ih pojavljivao sabatarijanski adventizam, donosio je sa sobom različite kršćanske istine i stavljao ih u okvir ispunjenih proročanstava i biblijskih učenja čije je otkrivenje bilo u tijeku. Niz biblijskih učenja pojasnilo je onu enigmu i što se dogodilo 844. godine, te razlog zašto Isus nije došao. Nebesko svetište, Isusova služba u svetinji, nad svetinjama na kraju vremena, te subota kao Boži pečat bili su tada u osobitom žarištu. Adventističko razumijevanje različitih teoloških pogleda nastavilo se tijekom vremena stalno razvijati i poboljšavati. Dva su primjera, evo on spominje samo dva, ali ima ih koliko god hoćete. Gotovo svaka doktrina govori o razvoju i poboljšanju. Subota i desetina. Tako su rani adventisti u početku zaključili kako subotu treba početi i završiti u 6 sati poslije podne. Bilo je to 1855. godine, gotovo desetljeće nakon početnog naglaska na suboti, kada je biblijsko i povijesno predavanje Johna Nevina Andrewsa utjecalo na vjernike da su ipak usvojili vrijeme zalaska sunca kao ispravan trenutak za početak i završetak subote. Vraćanje desetine darova Bogu započelo je 1859. godine kao sustavna dragovoljnost. Nazivali su je Systematic Benevolence. Imalo je malu i gotovo nikakvu povezanost sa biblijskim učenjem o desetini. Tek 1870. godina, nakon ponovnog proučavanja ove teme, adventisti sedmog dana su usvojili načelo vraćanja desetine kako poznajemo danas. Dakle, zapazimo, sličan proces vidljiv je i pri progresivnom adventističkom razumijevanju Božje naravi i trojstva. Dinamika, progres. Svrha ovog teksta je kratki pregled dinamičnog povijesnog razvoja stajališta o trojstvu u adventizmu sedmog dana od njihova početka do danas. Ja ovo moram pročitati, inače bi trebalo još 3 sata i zato vas molim strpljenja. Do 1890. godine, nemojte se šokirati godinama, prevladavalo je što? Kako su nazivali? Antitrinitarno razdoblje. Do 1890. To je dakle među pionirima. Gotovo do početka 20. stoljeća literatura adventista sedmog dana bila je skoro jednoglasna u protivljenju Isusovu vječnu božanstvu i osobnosti Svetoga Duha. Još ranije su neki držali da je Krist stvoren. Vrlo je važno poznati da adventistički pogledi nisu bili homogeni. Teološka napetost unutar adventizma počela je tijekom mileritskog pokreta i predvođena je dvojicom glavnih vođa, William Millerom i Joshom Himesom. Miller je, budući da je bio baptist, bio pristaša trinitarianizma ili trojstva. Napisao je, vjerujem u jednog živog i pravog Boga i to da postoje 3 osobe božanstva. Ove 3 osobe trojedinog Boga su povezane. Joshua Himes, blizak suradnik Williama Millera, bio je uvjerenja kojega su držali pripadnici zajednice Christian Connection, to je kršćansko srodstvo ili veza. Sjeveroistočni ogranak te kršćanske crkve odbacio je doktrinu o trojstvu kao nebiblijsku. Ipak važno je zamijetiti da su mileritski adventisti bili primarno usredotočeni na skori Isusov dolazak, tako da rasprave na temu trojstva tada nisu smatrali uopće važnima. Dakle, različiti konteksti iz kojih proizlaze naši pioniri. Neki su vjerovali u trojstvo, a neki nisu. Dvojica glavnih utemeljitelja crkve adventista sedmog dana, Joseph Bates i James White, poput Himesa, bili su članovi Christian Connection zajednice. I oni su odbacivali doktrinu u početku o trojstvu.
Joseph Bates je o svom pogledu pisao: što se tiče trojstva, zaključio sam da mi je nemoguće vjerovati kako gospodin Isus Krist, koji je očev sin, isto tako je i svemoćni Bog. Joseph Bates. James White, isto iz Christian Connection proizlazi, je napisao: ovdje možemo spomenuti trojstvo, pazite što on kaže, koje uništava osobnosti Boga, njegovog sina Isusa Krista. Kako je Bates, tako i White, željeli su zadržati odvojenima osobnosti oca i sina. Ovo nastojanje je djelomično uzrokovano jakim spiritualnim utjecajem među bridegroom adventistima, čekatelji ženika Krista, tijekom 1845. i 1846. godine. Sličan će problem ponovno izaći na površinu na prijelazu u 20. stoljeće sa pojavom depersonalizacije Boga i Kellogovih panteističkih pogleda, da je Bog sveprisutan u svemu stvaranju. Iako je James White tada odbacivao doktrinu o trojstvu, ipak je vjerovao, nije koristio riječ trojstvo, nego tri velike sile na nebu. To se vidi u njegove prvoj zbirci himni. Iako se James protivio pojmu trojstvo, nije vjerovao da je Krist inferiorniji od oca. Vjerovao je da je Krist jednak sa ocem. Godine 1877. James White je napisao: neobjašnjivo trojstvo koje čini da je božanstvo tri u jednom i jedan u trima je za njega bilo tada dovoljno loše. No, ultraunitarianizam koji smatra Krista podređenim spram oca je za njega još gori. Problemi su bili, dakle. No nisu se svi slagali sa Jamesom Whiteom po pitanju jednakosti oca i sina. Tijekom 1860. Uriah Smith, dugogodišnji urednik časopisa Review and Herald, vjerovao je da Isus bio prvo stvoreno biće. Ipak do 1888. promijenio je svoje vjerovanje i smatrao kako je Isus bio začet, a ne stvoren. Vidite koliko je to problematična terminologija. Na odabranom popisu adventista koji su ili govorili protiv trojstva ili su odbacivali vječno Kristovo božanstvo, nalaze se Frisbee, Loughborough, Cottrell, Andrews, Conright, Wagoner, Stone. Tako, na primjer, Spicer je u jednom trenutku rekao bratu Spaldingu kako je njegov otac, nakon što je postao adventist sedmog dana, a ranije je bio propovjednik zajednice Batista sedmog dana, bio toliko povrijeđen antitrinitarističkim ozračjem u Battle Creeku da je prestao propovjedati. Pri pregledu spisa različitih pionira prepoznajemo da se neki problemi često ponavljaju. Odbacujući ga, neki su u trojstvu vidjeli da je takvo ortodoksno kršćansko stajalište ništa drugo nego neki vid poganskog triteizma, tri Boga. Drugi su tvrdili kako trojstvo degradira osobnost Krista i Oca, zamućivanje njihove međusobne različitosti. Iako su rani stavovi naših pionira prema trojstvu i Kristovu božanstvu bili poprilično neispravni, ipak je postojao iskren pokušaj protivljenja nekim stvarnim, još težim krivovjerima i pogreškama. Do 1890. adventisti su došli do manje više usklađenog stajališta koje Isusa smatralo sinom Božim, začetim božanskim podrijetlom. Smatralo ga se stvoriteljem, kao što je to i otac. Isto tako i o naravi Svetoga Duha se pomalo raspravljalo, iako je Duh Sveti općenito smatran kao, eto, Boži utjecaj od oca ili sina, a ne osoba. Drugi period, od 1890. do 1900. pojava trinitarnog mišljenja, mišljenje o trojstvu. Početku 1890. dvojica ključnih mislilaca, od kojih se svaki nalazio na jednoj strani opravdanja vjerom, sjećate se problem Neapolisa i opravdanja vjerom, u Galačanima, složili su se oko izvedenog, proizušlog Isusovog božanstva. Elet Wagoner je napisao u svom dijelu Krist i njegova pravda, 1890. sljedeće: postojalo je vrijeme, pazite ovo jako interesantno razmišljanje, umovanje, postojalo je vrijeme kada je Krist proizišao i došao od Boga. No to je vrijeme bilo tako daleko u vječnom vremenu da našem ograničenom razumijevanju to u praksi znači bez početka. Toliko daleko u beskraj da to znači bez početka. Proiziš. Godine 1898. Uriah Smith je napisao, gledajući na Krista po knjizi, samo Bog je bez početka. U najranijem razdoblju u kojem je mogao biti početak, u razdoblju toliko udaljenom da je ograničenim umovima zapravo vječnost
to vječnost, pojavila se riječ. Sličan stav Vagoner. Razdoblje nakon Minneapolisske konferencije 888. godine prepoznaje novi naglasak na Isusu i planu spasenja. To je prirodno dovelo do promišljanja o njegovu božanstvu i što je ono značilo za otkupljenje čovječanstva. A.T. Jones bio je među prvima, značajan izuzetak Ellen White, koja je već o tome ranije govorila, koji je smatrao kako je Krist vječno prapostojeći. Prapostojeći, vječno. Jones je naglasio da u Kološanima 2.9 stoji samisao kako u Kristu stanuje stvarna punina božanstva. E.T. Jones je isto tako opisao Krista kao vječnu riječ. Iako je izbjegavao riječ trojstvo, Jones je 1899. godine napisao: Bog je jedan, Isus Krist je jedan, Sveti Duh je jedan. Ova tri su jedan, među njima nema nesklada niti podjele. Vidim da se izbjegava riječ trojstvo. Možda i pamet. Ellen White je imala proročku ulogu u potvrđivanju vječnog Isusovog božanstva, ali i troosobnog božanstva. Ellen White je 1878. o Kristu govorila kao o vječnom Božjem sinu. U knjizi Isusa život napisala je: Krist je sebe objavio kao onog koji je self-existent, samopostojeći, to je neovisno postojeći. Taj da je u Kristu život izvorni, neposuđeni, neproizvišao ili neizvedeni. O Svetome Duhu Ellen White je pisala kao o trećoj osobi božanstva. Ellen White je imala važnu ulogu u poticanju crkve prema biblijskom trinitarnom stajalištu, vjerovanju u trojstvo. Međutim, godinama nakon izdavanja knjige Čežnje vjekova, crkva je općenito izbjegavala ove i neke druge izjave koje su upućivale na trojstvo. Iako ona nikada nije uporabila pojam trojstvo, u svojim tiskanim spisima Ellen White je uvijek iznova prenosila upravo tu zamisao o trojstvu. Znači, ona je vjerovala u trojstvo. Emil Andreasen je stalno sumnjao je li ona doista napisala neke od svojih izjava o trojstvu u knjizi Čežnja vjekova i drugim knjigama. Tijekom 909. godine, znači Ellen White je živa, Andreasen je proveo 3 mjeseca u Jerusalimu u Kaliforniji, osvjedočio se o točnosti njezinih stavova u izdanim dijelima, da je ona stvarno upućivala na trojstvo. I ovaj period sada sljedeći, od 1900. do 1931. Tranzicija i sukob. Tijekom prva 3 desetljeća 20. stoljeća crkva je ostala podijeljena u svom stavu u odnosu na Kristovo božanstvo. U tiskanim izdanjima nastavljeno je izbjegavanje riječi i trojstvo. Nastavljeno je izbjegavanje. Prescott i Wilcox, urednici časopisa Review and Herald, bili su ključni u podupiranju potpunog i vječnog Isusova božanstva. Tijekom 1890. Prescott je sporio od Jonesa u prihvaćanju novog pogleda. Nakon 1900. godine, kao urednik Review and Heralda, Prescott je izdao članke o osobnosti i vječnoj naravi Oca, Sina i Svetoga Duha. Ipak Prescott je još uvijek vjerovao kako Isusovo postojanje jest proizišlo od Boga i Oca. Na biblijskoj konferenciji 919. godine Prescott je održao niz od 8 propovjedi na konferenciji pod nazivom Kristova osobnost, koje su izražavale upravo ovaj upitan stav. Oprezna rasprava na ovoj konferenciji pokazala je kako su još uvijek postojala različita mišljenja. Početkom 20. stoljeća adventisti i protestantski fundamentalisti su se borili s takozvanom visokom kritikom i novim modernizmom koji su rasli u kršćanstvu. Liberalizam je odbacio Isusovo božanstvo i njegovo djevičansko rođenje. Zbog utjecaja liberalizma sve su se češće u našim crkvenim glasilima pojavljivali adventističke članci koji su branili biblijske poglede o Bogu i Kristu. Ortodoksiju, dakle. Unatoč pojedinačnim razlikama u pojedinostima, adventističke propovjednice su zauzimali stav protivljenja ovakvim opasnim liberalnim pogledima. Naravno, oni koji su odbacivali Kristovo vječno prapostojanje nisu željeli govoriti o njegovim počecima i time oslabiti kršćanske dokaze protiv visoke kritike. Zato su čak i, da kažemo, podnosili, bili pomirljivi pri pojavi pisanih članaka na temu trojstva u našim časopisima. Sve to je rezultiralo povećanjem uvažavanja potpunog božanstva Božjeg Sina i prihvaćanje biblijskog trojstva. I sada zadnji period od 1931. do 1957. godine. Prihvaćanje trinitarnog pogleda unutar naše crkve. Dugogodišnji urednik Review and Heralda, F.M. Wilcox, je bio uključen u omogućivanju konačne tranzicije na prihvatljivi adventistički pogled na trojstvo. To je Wilcox učinio svojim smjernicama
u izjavi o temeljnim vjerovanjima 1931. godine, te svojim člancima u Review and Herald. Doktrinarni zaključci su se brižljivo izbjegavali tijekom prvih desetljeća 20. stoljeća, djelomično i zbog postojećeg razilaženja oko trojstva. Prema Frumu, Wilcoxa su svi poštovali zbog njegove ispravnosti, zbog integriteta, te odanosti adventnoj vjeri, kao i odanosti duhu proroštva. Wilcox je kao urednik časopisa Reviewa učinio ono što vjerojatno niti jedan drugi čovjek ne bi učinio kako bi postigao jedinstvo u prihvaćanju ovih doktrina o trojstvu i o Kristu. Tek je 1946. godine zasjedanje Generalne konferencije službeno izglasovalo izjavu o temeljnim vjerovanjima, koja se određenije postavila o tim do tada nedovoljno artikuliranim doktrinama, dakle o Kristovom božanstvu, vječnosti i o trojstvu. Tako prepoznajemo da je tijekom 1940. većina crkve, koja je stalno bila u porastu, počela vjerovati u vječno neproizišlo Kristovo božanstvo i u osobnost Svetoga Duha. No bilo je još uvijek i oni koji su zadržavali stare stavove, pa čak su se i aktivno suprotstavljali promjenama. Bila je to uglavnom nekolicina starih propovjednika i biblijskih učitelja. Važno, tiskano djelo Urije Smitha, Daniel otkrivenje 1944. godine je revidirano i uklonjeni su njegovi komentari o izvedenoj proizašloj naravi Kristova božanstva. Knjiga Questions on Doctrine, pitanje o doktrini, 1957. godine za adventiste učvrstila je doktrinu o trojstvu i božanstvu. Iako je ova knjiga prouzročila teološki sukob na drugim područjima, na području jasnog učenja o trojstvu više nije bilo nesklada. Današnja nedvosmislena izjava o trojstvu u temeljnim vjerovanjima 27. dana revidirana i izglasovana na zasjedanju Generalne konferencije 1980. godine. Zapamtimo, proces usvajanja doktrine o trojstvu odvijao se od 1900. do 1950. godine. Ključni utjecaji u promjeni bili su, prvo, često objavljena biblijska izučavanja na temu trojstva, drugo, jasne izjave Ellen White i treće, adventistički odgovori na napade modernog liberalizma na Kristovo božanstvo i njegovo djevičansko rođenje. I četvrto, Wilcoxova izjava u temeljnim vjerovanjima te njegovi urednički uvodnici u časopisu Review and Herald. Iz ove povijesti razvoja doktrine o trojstvu u našoj crkvi možemo izvući nekoliko pouka. I tu završavamo. Prvo, što je jako važno, moramo priznati da je razvoj adventističke i biblijske teologije obično bio dinamičan, progresivan, ali i korektivan. Dinamičan, progresivan. Uvijek se išlo prema većoj spoznaji. Ali su se neke stvari i trebale korigirati, popravljati. Sve u odnosu na božansku objavu, Bibliju. To je bilo temelj. Naši koncepti su se morali mijenjati, jer nisu bili usklađeni sa Biblijom. To možemo jasno prikazati u doktrini o trojstvu. Vodstvo Svetoga Duha je dinamično, kaže Bird, a nije statično. Ostali doktrinarni koncepti, poput početka subote ili desetine, razvijali su se na sličan način. Ovaj razvoj nikada nije podrazumijevao promjenu paradigme kojom bi se išlo protiv jasnog biblijskog učenja o Isusovoj službi, na primjer u nebeskom svetištu i o proročkom utemeljenju crkve ili nekim drugim doktrinama. Drugi zaključak. Razvoj doktrine o trojstvu pokazuje kako doktrinarna promjena ponekad zahtjeva odlaženje od prethodnog naraštaja. Drugim riječima, teško su se neki dali prilagoditi ovoj progresiji spoznaje istine. Morala je proći čitava generacija adventista da bi se progresija spoznaje prihvatila. I to je naša stvarnost. Adventistima je trebalo više od 50 godina kako bi doktrina o trojstvu postala normativ vjere. Treće, dar proroštva je pomogao crkvi kako bi imala povjerenje i biblijsko jedinstvo po pitanju trojstva. Nedvosmislene izjave Ellen White potisnuli su sukobe i omogućile povjerenje u promjenu prema našem trenutnom stavu. Ellen White je stvarno u tome bila svesrdna pomoć. I četvrto, zadnje, adventistička je teologija uvijek u najvišoj mjeri ovisna o Svetom pismu. Biblija nam kaže, izreke 4.18,
kako je pravednička staza kao svjetlost svanuća, koja je sve jasnija i jasnija do potpunog dana. A u Hebrejima 2.1 piše, zato treba dobro da pazimo na ono što smo čuli. U konačnici, zaključuje Bert, upravo je Biblija dovela Adventiste sedmog dana do prihvaćanja njihova sadašnjeg stava o božanstvu i trojstvu. Predugo, ali smo morali ovo pročitati. Možda prešokantno za neke, možda potpuno nove informacije, možda su se neki obeshrabrili, možda neki nisu mogli to niti slušati, ali to je stvarnost naše povijesti. Vi stari adventisti, možda ste i mogli prepoznati dinamiku razvoja. Ja se sjećam mnogih stvari. Što sam učio, na primjer, na teologiji 1976. godine? A to je bilo opće vjerovanje svih adventista ovdje. I svi su vjerovali da je to ortodoksno, jer tako? Po pitanju, na primjer, opravdanja vjerom. I uvijek je trebalo doći do nekakvih sukoba i do nekakvih problema, do neke dijalektike. Pa zar nije Pavao jasan o opravdanju vjerom? Pa kroz cijelu povijest, pa reformacija, pa kod nas Minneapolis, pa opet, pa Ford, pa uvijek iznova, ali hvala Bogu, što uvijek nova spoznaja, sve jasnija, utemeljenija na riječi Božoj je normativ vjerovanja. A ne nešto retrogradno, kao što neki kažu. Vraćamo se. Ili neka statika. To su nepromjenjivi temelji. A nisu ni znali što su to nepromjenjivi temelji. Zaključak. Prepoznajmo te zakonitosti. Doktrinarna dinamična progresija sa kontinuitetom. Ako već hoćemo biti svi teolozi, svaki vjernik teolog, ovo je zakonitost sine qua non. Otvorimo oči. Otvorimo um utjecaju Duha Svetoga. Otvorimo se stvarnoj povijesti, ne imaginarnoj povijesti, pa ćemo vidjeti. Doktrinarna, dinamična progresija sa kontinuitetom. Uvijek postoji ta jasna nit. Meni najljepši tekst, 2 Petrova 1, 19 i 20. M.D. Burt je to nazvao zakonito zvana svjetlo svitanja, izreke 4.18. Kad ste čitali ovaj tekst, toliko ste ga puta prijateljima čitali, jer tako ste sebi čitali. Ja sam drugima čitao, ali fantastičan je tekst da sami sebi taj tekst pročitam. Tim držimo vrlo sigurnim sve proroštvo. Statika, jer tako? Ne, ne, ne diraj. Tako piše. Tako je rekla 800 one. Tim držimo vrlo sigurnim sve proroštvo. I vi dobro činite što ste fiksirali se, jer tako? Ne. Što upirete un pogled. Kako upirati pogled? Fiksno, jer tako? Kako upirati pogled? Kao u svjetiljku koja, kako svjetli? Pet vata. I ne ide dalje. Puca, jer tako? Ne, nego? Kao svjetiljka koja svjetli u tamnome mjestu. Dokle? Dok ne osvane dan, ona sve jača, svjetlo se javlja. Progresija. Dok se ne pomoli danica u vašim srcima. Počinje se uvijek sa pet svijeća, što su rekli stari. Ali progresija, ta svjetlost biva sve jača i jača dok ne osvane dan. A dan će svanuti kad licem k licu, što Pavao kaže. Sad gledamo kao kroz staklo. I prije svega ovo znajte, nijedno proročanstvo sadržano u pismu nije stvar samovoljnog tumačenja. Tu progresiju su svi biblijski proroci doživljavali. Pa to mi danas isto doživljamo. To je princip. Zakonitost
svjetlost svitanja. Prihvatimo to. Kad je pitanje Ellen White, iako podržava i sudjeluje u dinamičnom razvoju doktrina, Ellen White nikada ne inicira, niti nameće zajednici dinamiku i progresiju doktrina. Ona sudjeluje, ali ju ne nameće. Pa ni tada kad ih je spoznala prije ostalih. Mnoge istine ona prepoznala ranije. Kako je pazila samo kad je pitanje bio njen suprug. Znamo iz kog konteksta je on došao. Christian Connection. Ne vjeruje u trojstvo, protiv, sve to glupost. I njemu je trebala progresija. Nije ona njega pokopala odmah i rastali se. Što? Ne, bila je strpljiva. Tako. Imala je uvide u istinu o trojstvu. Ali što je bilo bitno? Načelo. Jedinstvo ispred doktrinarne ispravnosti. A doktrinarna ispravnost slijedi. To je kontinuitet, to je progresija, to je stalna dinamika. Evo citat Ellen White. Ellen White, Life Sketches, 195. strana, koji to potvrđuje. Razmatrajući našu povijest, mi znamo samo jedan dio ove rečenice, uzmemo cijeli kontekst. Razmatrajući našu povijest u prošlosti i zapažajući svaki korak napretka do našeg sadašnjeg stajališta stava. Svaki korak napretka do našeg sadašnjeg stajališta stava. Kaže ona, ja mogu kazati, slava Bogu, kada pogledam što je Gospod učinio, nešto fiksno, betonirano je tako, ugravirano. Ne. Što je Gospod učinio dinamički. Ja sam ispunjena čuđenjem i povjerenjem u Krista kao vođu. On stalno vodi. Dinamika, progresija. Mi se nemamo čega plašiti glede budućnosti. Progresija će biti i u budućnosti. Napredak će biti u budućnosti. Dinamika će biti i u budućnosti. Slava Bogu, kaže on. Osim ukoliko zaboravimo način kako nas je Bog vodio. Kako nas je Bog vodio. Dinamika, progres, kontinuitet. Te njegovo podučavanje u našoj prošlosti. Opet dinamika, progresija. Mi se nemamo čega plašiti glede budućnosti. Osim ako svjesno zaboravljamo. Nažalost ima mnogo onih koji svjesno zaboravljaju kako nas je Bog vodio i podučavao. Ispričavam se i zahvaljujem se na vašem strpljenju. Ali kao što sam rekao, o Bogu u jedan sat nespojivo. Ova materija o Bogu. Problematično. Ovo su samo tentativno, dakle, dodirnuti određeni i problemi, ali određene stvarnosti kojih moramo biti svjesni. Jer svi mi kao vjernici želimo biti i teolozi. Budimo to na mudar način, na ispravan način, onako kako smo bili podučavani i kako smo bili vođeni Duhom Božim do sada, kao vjernici crkve koja je glava i vođa Isus Krist. Evo neka nas Bog u ovome blagoslovi.